Na Radojevića u 55. minuti susreta između Osijeka i Dinama prekinula je sjajni niz Dražena Ladića. 678 minuta netaknute mreže. Razumljiva je stoga radost Osjećana igrača danas u plavim dresovima, koji su tim pogotkom savladili velikog sportskog suparnika i prijatelja, izborili nove vrijedne bodove, a prikazanom igrom, prožetom žustrinom i izuzetnom borbenošću i zalaganjem, te želje za nadigravanjem svakog pojedinca, mamili pljesak na otvorenoj sceni. A i ona je bila za osječke prilike impresivna. Više od 15.000 gledalaca, naravno više osječkih navijača, ali suštinski gledano, bez obzira na podijeljenost simpatija, bilo je zaista razloga za uživanje. Već u 5. minuti na ubačenu loptu od Lepinjice Šerić je samo malo zakasnio. U 10. minuti Pakasin iskušava Ladića. A odmah zatim Šerić je na pravom mjestu, međutim ne i Maričić koji nepropisno ometa vratara Dinama. Sučevu procjenu zaista ne treba preispitivati. U 15. minuti klizav teren onemogućava Mladenovićev efektan pokušaj. A evo zašto je Ladić tako dugo nesavladan. Steinbrückner je istina mogao i morao i bolje, ali to sve ne umanjuje odlično obavljen posao Dinamovog vratara. U 35. minuti jedan od istaknutijih u Dinamovu sastavu, Andrej Panadić, pronalazi Šukera, ali Žitnjak svog bivšeg suigrača predobro poznaje da bi se dao iznenaditi. U jeku nadmoći domaće momčadi i Maričić je pomagao svom napadu. I te kako. A Dinamo je pokušavao uzvraćati kontrama. Često bez prave završnice. Već u druge minuti nastavka Lipovac pokazuje svojim napadačima kako bi to trebalo raditi. A onda 55. minuta odluke. Mladi Robert Špehar ne respektira iskusnu obranu Zagrepčana. Uz pomoć Lukčevića i napokon Radojevića, do sada najbolja obrana lige pada na osječkom ispitu. 1:0 za Osijek. U 62. minuti još jednom je lopta u mreži vratara Ladića. Janković je bio strijelac, ali sudac Radović uvažava podignutu zastavicu svog pomoćnika. Šuker se danas nije iskazao, zaslugom odličnog Milenka Miličevića. Ali u 70. minuti umalo je rastužio osječke navijače. Radojević je mogao riješiti sve dileme upravo kada je Dinamo najviše napadao, 5 minuta prije kraja, a posljednju priliku za izjednačenje imao je Besek u 88. minuti. Utakmica puna siline i žustrine, više izražene sa osječke strane, minimalno ali zaslužene.